Dame i gospodo, cijeljeni uzdanuti, ovo je prvi festival vina u Vrbovskom, vina Sierra Negra, kako zove naše turističke manifestacije, bilo je toga puno, međutim ovako kvalitetne vinare još u gradu Vrbovskom nismo imali. Zahvaljujem se svima vama koji ste tu došli, želim vam ugodan boravak i dobru zabavu u gradu Vrbovskom.